Hvala vam na vašem pitanju. Kad govorimo o Frontexu, mi tu kao i u većini drugih stvari koje komuniciramo vezano za migrantsku krizu zapravo držimo jednu liniju koja je proizvod naših analiza koje smo postavili, ako hoćete, i prije nekih 7 ili 8 godina, što je naš interes i kako želimo postići taj cilj. Frontex je važan u Bosni i Hercegovini zbog toga što Bosna i Hercegovina, nažalost, ili da kažem to na jedan drugačiji način, praktički od juga Europe, migranti koji se kreću do hrvatskih granica ne nailaze na ozbiljnije prepreke. Kad govorimo o djelovanju policija ili nekim drugim aktivnostima koje se tu provode. Hrvatska policija je svaki dan, svaku noć, 8 godina aktivna na zelenoj granici. Ono što smo postigli posljednjih godina je to je da smo dodatno tehnički ojačali nadzor naše granice. Ono što sljedeće radimo, to je jedan ozbiljan paket dodatnih tehničkih rješenja kojima želimo, kad su u pitanju statični radarski sustavi, kad su u pitanju mobilni radarski sustavi, a govorimo o kamerama koje se mogu koristiti i danju i noću i koje pokrivaju cijeli teritorij. To je nešto na čemu sada radimo, što će nam omogućiti i fleksibilni i racionalni angažman naših policijskih snaga. Prema tome, ja ovdje odgovorno tvrdim da je hrvatska policija na vanjskim granicama Europske unije možda jedna od najaktivnijih kad govorimo o svim državama članicama, jer nikad nismo imali prekid, nikad nismo imali predah, mijenjamo stalno snage na tjednoj, nekad i na osnovi od nekoliko dana i uvijek ćete naći u pograničnom području Hrvatske značajnu prisutnost policijskih službenika, ne samo granične policije. Zbog toga nama samo treba jedan malo veći angažman država kroz koje ti migranti prolaze, jer mi imamo 1350 i nešto kilometara vanjske kopnene granice Europske unije, da bi taj broj koji smo ove godine spustili na više od 60% manje u odnosu na prošlu godinu, spustili do toga da nam zapravo broj ilegalnih migranata postane zanemariv. Što se tiče, ponavljam, Bosne i Hercegovine, taj sporazum je praktički ispregovaran, treba doći do njegovog potpisivanja i onda u sinergiji sa Frontexom tamo je zapravo najbolji način kako možemo smanjiti te dolaske. 500 primjerice pripadnika Frontexa u Bosni i Hercegovini znači puno više nego bilo koji službenik, pa i Frontexov više na hrvatskoj granici. Mi to pokrivamo.